Dame i gospodo, naši se predsjednički izbori pretvaraju u kokošarstvo, a naši su predsjednički kandidati obični kokošari. Dakle, ja sam Hrvat iz Hrvatske, građanin Hrvatske, ja kad mi daju da radim, plaćam porez, hranim predsjednika države i zato imam pravo čuti na koji način on nastupa javno, kako se suprotstavlja, kako reagira kad se njemu netko suprotstavlja, kako uopće govori. I to je njegova dužnost. Dosta je više tih komunjarskih trikova gdje tajne službe kompletno kontroliraju medije i onda oni znaju nastupati jedino pod kontroliranim uvjetima. Ne, ja želim znati kako će predsjednik države sutra reagirati kad neki predsjednik druge države nešto kaže što je po Hrvatsku pogubno, loše. Dakle, taj čovjek mora znati govoriti, taj čovjek mora znati nastupati, taj čovjek mora biti obrazovan, taj čovjek mora imati stil i stav. Naši kokošari ga očito nemaju, sve partizančići, bez dana radnog staža, ljudi koji se nigdje nisu dokazali. Šta su oni, molim vas, lijepo u životu radili, osim što neprestano hodaju naokolo i lažu? Pa Kolindica je imala 5 godina mandata, izbaljezgala gluposti, to je čudo jedno. Milanović je bio premijer, sjedio po birtijama, ždero pio i zabavljao se i držao državu u recesiji. Škera, do 35. godine ništa radio, nije, bio je viši građevinski tehničar bez dana radnog staža. Da mu nije HDZ-a, kojeg sad pljuje i kolje se sa šefovima HDZ-a, on bi bio nitko i ništa. Dame i gospodo, vrijeme je da uklonimo taj komunjarizam, vrijeme je da uklonimo te manipulacije, vrijeme je da uklonimo cenzuru i da napokon dobijemo ljude koji su pravi lideri, koji imaju što za reći, koji ne sramote zemlju i kad njih čujemo, onda nas prestane moriti strah jer mi smo prestrašeni, poniženi, nezaposleni, gladni, 1.200.000 ljudi nema za režije. I mi zapravo trebamo nekog ko će se doimati kao čovjek koji stoji iza interesa ove zemlje i ovog naroda. Već sama činjenica da nisi u stanju doći na neku posranu televiziju i sučelit se i izreći svoje stavove, nego svi lažu, izmišljaju, ono, izgovaraju se, e, mi ćemo doći ako dođe Kolindica. Pa ko im brani da njih trojica dođu? Jedini Kolakušić je spreman doći. Ko im brani? Pa njih trojica nek razgovaraju ako već Kolindica neće. A mi, dakle, rekao sam, birači, građani Hrvati iz Hrvatske, ćemo itekako odlučiti i znati odlučiti tko od njih zaslužuje, ako itko išta zaslužuje.